Svijet investiranja, dionica i burzi čini se vrlo kompliciran i zastrašujuć. Znamo tragične priče o ljudima koji su preko noći bankrotirali te izgubili svu ušteđevinu. Osim toga, brojni termini poput bull ili bear tržište, ETF, kratkoročno, dugoročno, brojna sitna slova u ugovorima, sve to ulaganje čini kompliciranim i neprivlačnim. Unatoč tome, baš svatko tko vam želi dobro, reći će vam da je investiranje jedini način da imate dostojanstvenu mirovinu. Jer prije ili kasnije završit ćete u mirovini, a veliko je pitanje hoće li rastrošna vlada, koja je u dugovima preko grla, imati dovoljno da vam isplati mirovinu s kojom ćete moći pristojno živjeti. Dave Ramsey jedan je od financijski uspješnih kršćana, koji u svojoj knjizi 7 dječjih koraka do financijske slobode tvrdi da je nakon što otplatite sve dugove osim kredita za kuću, te imate određenu ušteđevinu za hitne slučajeve, vrijeme za investiranje. U ovom ćete videu u 3 crtice saznati sve što je potrebno da biste promijenili svoju financijsku budućnost, a to znači osigurali si dostojanstvenu mirovinu. Prvo, investirajte u fondove, a ne pojedinačne dionice. Kupnjom investicijskog fonda, vaš je novac raspoređen kroz stotine tvrtki, pa je vjerojatnost da vam novac propadne jako mala, odnosno jednaka vjerojatnosti da će propasti sve tvrtke. Ako pak kupujete samo dionice jedne tvrtke i ta jedna propadne, vi ostajete bez čitavog uloženog novca. Osim toga, vrlo je teško konstantno pronalaziti pojedinačne tvrtke i znati jesu li im dionice povoljne i hoće li narasti do vaše mirovine. Fondovi služe svima nama koji nemamo niti vremena, niti znanja, svakodnevno pratiti burze i kretanje tržišta. Tu se postavljaju dva pitanja, koji fond i koliko da uložim. Ovdje je važno znati da u osnovi postoje dva pristupa ulaganju, takozvani aktivni i pasivni. Aktivno ulaganje znači da ćete relativno često kupovati i prodavati fondove ili dionice. To radite ako smatrate da možete prepoznati hoće li cijena neke dionice rasti ili neće. Dakle, nastojite kupiti jeftino i prodati skupo. Je li to moguće? Jest, i mnogi to čine. Međutim, kako vrijeme odmiče, broj onih koji to uspješno rade pada. Zapravo, postoji samo šačica ljudi koji su svog čitavog života bili uspješni u aktivnom ulaganju, a čak će i oni za nas, obične smrtnike, preporučiti pasivno ulaganje. Ovo nije moja mudrost, već tvrdnja Warrena Buffetta. Dakle, za nas je najbolje pasivno ulaganje. To znači da ćemo se voditi principom kupi i drži. Za takav pristup postoje indeksni fondovi. Indeksni fondovi u svom posjedu imaju dionice gotovo svih tvrtki na nekoj burzi, u omjeru koji odgovara tržištu. Oni repliciraju kretanje određenog tržišta. Povijest pokazuje da tržišta dugoročno uvijek rastu, što znači da ako imate indeksni fond, onda raste i vrijednost vašeg novca, to jest portfelja. U zadnjih 100-tinjak godina neki su indeksi imali prosječni rast od oko 5%, a neki čak i oko 10%. Drugo je pitanje koliko trebate uložiti. Dave Ramsey savjetuje da uložite oko 15% svojih prihoda u fondove. Najbolje je da to činite svakog mjeseca, ne nastojeći predvidjeti pad cijene. Možete čak odrediti da to bude, na primjer, 5 u mjesecu. Na taj ćete način nekad kupiti pomalo skupnoj, a nekad pomalo jeftinijoj cijeni. Poanta je da na taj način kupujete po prosječnoj cijeni. Drugo, držite novac u svom fondu bez obzira na sve. Dakle, novac koji ulažete u fondove mora biti novac bez kojeg možete živjeti. Zbog toga je investiranje tek 4. korak u programu Davea Ramseya. Prva tri su otplaćivanje dugova te ušteđevina za hitne slučajeve. Tek kad imate takvu ušteđevinu, možete krenuti u investiranje, jer ne želite da vam se dogodi da hitno morate povući svoj novac iz fonda, jer ćete vjerojatno onda biti na gubitku. Naime, tržišta dugoročno rastu, ali kroz svoju povijest imaju strahovite padove u vrijednosti, takozvane krize. Zbog tih naglih padova imamo priče o bankrotima i strah od ulaganja u fondove ili dionice. Međutim, povijest pokazuje da se tržišta uvijek oporave. Vi samo morate biti u mogućnosti ostaviti novac i čekati da zima prođe. Idealno je ako možete nastaviti ulagati, jer na pad tržišta možete gledati kao na rasprodaju. Fondovi koji su inače bili skupi, u vrijeme krize su vrlo povoljni. Treće što morate imati na umu je diversifikacija. To znači da ćete svoja ulaganja rasprostrati na nekoliko fondova.
Dakle, osim što nećete sav novac imati u jednoj tvrtki, već njih stotinu, nećete niti sav novac imati u jednom fondu, već njih nekoliko. Iako se američko tržište uvijek oporavilo, nitko ne zna što budućnost donosi. Zato je važno da nemate sav svoj novac na tržištu jedne zemlje. Dakle, nemojte kupovati samo hrvatske ili samo američke fondove. Moguće je za građane Republike Hrvatske kupovati fondove gotovo čitavog svijeta. Stoga možete dio novaca uložiti u indeksni fond koji će pratiti hrvatsko tržište, dio za američko, dio za europsko itd. Primjerice, Dave ima 25% u takozvanim blue chip fondovima, 25% u indeksnim fondovima, 25% u internacionalnim, te 25% u fondovima koje posjeduju tvrtke tržišta u razvitku. Poanta ovog videa nije reći vam koji točno fond kupiti, već vas upoznati s osnovnim principima. O investiranju ima još mnogo toga za reći i prije nego se u to upustite, svakako ćete morati konzultirati nekoga tko je stručniji od mene. Neki od tih stručnjaka napisali su jednostavne i kvalitetne knjige koje možete pronaći u opisu ovog videa. Ako vam se video svidio i bio vam na korist, pretplatite se i tako podržite lekciju Brevis. Pozdrav u Kristu!